Dobra večer, moji najmanji. I dobrodošli u još jednu noć muzeja. Nažalost, i ove godine, kao i prošle, opet smo prisiljeni vidjeti se online. Ali iduće godine treća sreća. Onda ćemo se u Muzeju grada Šibenika vidjeti na jednoj dobroj, uživoj dječjoj radionici. Ja sam Ana Bilić i možda moj kostim jest malo strašan, ali ja nisam ni najmanje strašna. Ispričat ću vam dvije svoje priče večeras, kao što sam to učinila i prošle godine. I premda priče imaju nešto elemenata straha i malo su strašne, ne brinite, na kraju ništa neće biti strašno. Kao u pravim bajkama naučit će nas važnim poukama. Pa kreni. Prva moja priča večeras zove se Nesretna vilenica. Jesen je dotaknula svojim kracima zemlju i lišće je počelo padati. Miris jesenje kiše obavijao je zrak. Baš tog prvog dana jeseni i vode su nabujale. I zato se pošten svijet uvijek držao svojih kuća na sigurnom, jer znao je da baš prvog tog dana jeseni iz vode izlazi čudno biće koje se zvalo Ušušur. I svatko onaj tko čuje njegovu pjesmu umrijet će baš tog prvog dana jeseni. A Ušušur je bio jedno strašno biće. Izranjao je s vodenog dna. Njegovo tijelo bilo je obraslo mahovinom, a lancima je bio vezan za vodeno dno. I svakog prvog dana jeseni, kad se on pojavio, zapjevao bi svoju pjesmu, čiji zvuci su bili u isto vrijeme tako opojni i tako lijepi, ali tako otrovni i ubojiti. I zato se narod držao na sigurnom u svojim kućama kako ne bi čuli tu njegovu pjesmu. A njegova pjesma zvučala je poput bolnog jauka majke što plače na grobu svog djeteta ili poput životinje što moli da je ostave na životu. A Ušušur je i bio ranjena zvijer koja je bolno jaukala na grobu svoje mrtve ljubavi. I ove jeseni, prvog dana jeseni, iz vode je kao i uvijek izronio Ušušur. I okolicom se širila njegova bolna i opojna pjesma. A gdje je praiskon svog tog bola? Gdje sve to započinje? Sva ta priča sa Ušušurom. Etu priču treba ispričati ovdje i sad. Kako to uvijek u bajkama biva, bilo je to davno. Bilo je to toliko davno da se više toga nitko nije sjećao. Bilo je to baš u vrijeme djedova djedovih djedova. Baš u to vrijeme živjela ljepotica djevojka, živjela mlada pastirica. Pa ta mlada pastirica bila je ljepša i od samih vila, a bila je dobra, bila je toliko dobra da se nije imala s čim usporediti. Djevojka je naravno mnogo vremena provodila sa svojim stadom u planinama i uskoro joj i same vile postadoše prijateljice. I jest da su vile bile jako ohole, ali uvidješe vile da ljepota djevojkina izbija upravo iz njenog dobrog i čistog srca. A djevojka je bila toliko dobra da bi vilama svakog dana pomagala. Jednoj bi iz kose draču otpetljala, drugoj iz noge trn izvadila, a trećoj dijete ovčjim mlijekom nahranila. I vile je prihvatiše kao jednu od svojih. Vile su je učile svemu onom što jedna njihova drugarica treba znati. Učile je svemu onom što svaka vila zna. Učile je kako liječiti travama, učile je kako skinuti urok koji bi nabacio zločesti vještac. Učile one svemu i svačemu kao da je prava vila. Međutim, djevojka je bila ljudskog roda. Stoga
nikad nije mogla postati vilom. Mogla je postati samo njihovom drugaricom, vilenicom. Međutim, nisu samo ljepotu i dobrotu pastiričinu primijetile vile. Primijetio je i jedan vilenjak. Spasio sam djevojčicu, spasio sam pastiricu, gorom hodajuć, lijevoj ruci grozdak nosi, lijevoj ruci grozdak nosi, na snoj ruzmarin. Deder meni djevojčice, deder meni čobanice, no se nadišim. I vilenjak je bio toliko zaljubljen da je svakodnevno promatrao. Prikradao se iz trave, prikradao iz krošnji, čak bi se sakrio u runu ovaca kako bi joj bio što bliže i bliže. Uskoro dođe i onaj dan kada je djevojka morala iz gore, iz planina sa svojim stadom spustiti se u dolinu. Ali vilenjak nije htio samo tako dopustiti da njegova Dragana ode od njega. A ne. Krenuo vilenjak iz gore ravno u onu dolinu za svojom voljenom čobanicom, pastiricom. I djevojka je svakog dana dolazila pokraj one rijeke, baš one rijeke s početka priče odakle je svakog prvog dana jeseni izranjao ušušur. Svakog dana je dolazila u predvečerje kako bi se njeno stado napojilo, a ona kako bi raščešljala duge kose i odmorila trudne noge u hladnoj vodi. A vilenjak, kako ga narod ne bi primijetio, sakrio se baš u tu vodu i promatrao je zanesen svakog dana. Uskoro, kako to biva u bajkama, pričama, ali i životu, moralo se dogoditi ono ali. Jednog dana, uz pastiricu djevojku, ljepoticu čobanicu, na vodu, na pojilo, dođe jedan mladić. Nije se vilenjaku svidilo kako on gleda njegovu voljenu, ali za razliku od vilenjaka, pastirici djevojci se svidio kako je gleda taj mladić. I oni se zavolješe. Strašna bol prosječe srce vilenjaka. Ali ništa još nije bilo izgubljeno, jer oni su samo još ljubovali. Još je bilo vremena da vilenjak djeluje i da odvoji djevojku od tog mladića. Ali kako se vilenjak nalazio u vodi i promatrao je tajnu svoju ljubljenu, mladić se nalazio na kopnu i ljubovao svake večeri s njom i oni se uskoro vjenčaše. Užasnut je bio vilenjak. Njegovo srce bilo je prožeto bijesom i ljubomorom. A zapamtite, ništa na ovom svijetu nema opasnije od srca prožetog bijesom i ljubomorom. Te vilenjak odluči djelovati. Odluči on idući put kad pastirica djevojka sa svojim stadom dođe na pojilo djelovati. Odluči on da će je začarati. I baš u jedno predvečerje pastirica djevojka se pojavila sa svojim stadom, kao i obično, na tom pojilu. Vilenjak je znao da je upravo pravi trenutak da djeluje. Začara je. Ona ga ugleda u vodi te rijeke i kako je bila začarana, toliko je bila opijena njegovim likom da ga odluči poljubiti. Krene prema onoj vodi u kojoj se nalazio skriven vilenjak da ga poljubi. Međutim, kako je bila ljudskog roda, a ne vila, ona se utopi baš tog prvog dana jeseni u toj vodi.
Shvativši što je učinio, slomljen je bio Vilenjak i strašna jauk prolomi se okolicom. Ne! Što sam učinio? Poviče Vilenjak. Svim vilimskim čarima pokušao je oživiti svoju Draganu, međutim ništa nije uspijevalo. Užasnut je bio, vrištao je i vrištao, skrikao, molio, pokušavao je probuditi, ali ništa nije uspijevalo, jer je zaboravio u svom bijesu, u svojoj ljubomori, da njegova Dragana nije vila poput njega i da ne može preživjeti studene vode, već da je ljudskog roda i da će u vodi skončati. I upravo zato Vilenjak, zbog onog što je učinilo njegovo ljubomorno srce, odluči se kazniti najgorom kaznom koju je mogao smisliti za sebe. Odluči da se veže lancima za riječno dno kako bi zauvijek ostao vezan za svoju mrtvu ljubav. Uskoro se mahovina nakupila na njegovom tijelu, a rijeka je još više nabujala od njegovih suza. I tako počinje i završava priča o Ušušuru. I zapamtite da nema ništa opasnije i smrtonosnije od srca prožetog bijesom i ljubomorom. I dan danas, svakog prvog dana jeseni, vode bujaju, narod se drži na sigurnom u svojim kućama, a iz vode izlazi Ušušur i njegova opojna, ali ubojita pjesma širi se okolo. A sada slijedi jedna priča povjesnica i zove se Sasvim drugačija priča o kralju Petru Krešimiru IV. Ako ste pomislili da je ovo još jedna u nizu priča o našem slavnom kralju i o spomenu imena grada Šibenika, onda ste se gadno prevarili. U ovoj priči uopće se ne govori o tome. U ovoj priči nema spomena ni o Bizantu, niti o Turcima, Selđucima, niti o papinskoj vlasti, niti o samostanu Svete Marije u Zadru, pa ni govora o njegovoj polusestri Čiki. Ovo je priča o kralju Petru Krešimiru IV. Sasvim iz drugačijeg kuta. U ovoj priči govorimo o našem kralju kao ocu. A kakav je bio Petar Krešimir IV. Kao otac? O njemu uvijek znamo, čujemo i čitamo priče kakav je bio vojskovođa, kakav je bio vladar. Znamo da je naslijedio vlast od svog oca Stjepana I. Znamo da je učvrstio jedinstvo Hrvatske države. Znamo da je proslavio Hrvatsko kraljevstvo, donio mu ponos. A znamo li kakav je Petar Krešimir IV. Bio kao otac? Je li on osnažio odnose sa svojim potomcima isto onako kao što je osnažio i jedinstvo hrvatskog teritorija? Ili je možda odgoj svojih potomaka ostavio svojoj ženi jer je on imao važnijeg posla? A ima li važnijeg posla od odgoja vlastite djece? Petar Krešimir IV. Nije imao muških potomaka. Imao je samo jednu jedinu kćer Nedu. A Neda Krešimirova Trpimirović bila je nešto sasvim drugačije od onog što biste pomislili da bi trebala biti kćer jednog kralja, pa i tako silnog kao što je bio Petar Krešimir IV. Nedu nisu zanimale nikakve spletke plemstva, nisu je zanimali ni papinski odnosi,
Nije zanimalo ni plemstvo, ni viteški turniri, ništa ono što bi zanimalo jednog potomka tako snažnog i silnog kralja koji će jednog dana postati i sam prestolonasljednik. A ne, to nije bio život za Nedu. Neda je bila jedna sasvim obična djevojka koja je svoj život željela proživjeti upravo onako kako je to ona htjela. Željela je biti sasvim obična djevojka koja voli prirodu, uživa u prirodi. Ona je obožavala sate i sate provoditi šetajući prirodom. I dok je hrvatsko plemstvo u to doba obožavalo uređene vrtove, Neda to nije volila. Ona je volila prirodu onakvom kakva jest. Oduševljavala se njom. I jedino što ju je uistinu činilo sretnom je bila njena mala smeđa bilježnica od koje se nikad nije odvajala. A zašto se nije odvajala od svoje bilježnice? Zato što je Neda obožavala sate i sate provoditi šetajući prirodom i nadahnuta njome pisati beskrajne stihove. To je sve što je Neda zapravo htjela da bi bila sretna, biti pjesnikinjom. Biti oduševljena prirodom i stvarati divne stihove prirodi u čast. Ali vrlo brzo bi se trgla iz tog sna i vratila se u ulogu kćeri Petra Krešimira IV. A ta uloga svakim danom ju je sve više i više počela opterećivati. I više uopće nije mogla podnijeti taj život na dvoru u bijelom gradu, Biogradu. I strašan plan padne Nedi na pamet. Odluči Neda ostaviti sve i pobjeći u svijet. I pobježe Neda u svijet bez igdje ičeg. Apsolutno ništa nije ponijela sa sobom. Ponijela je samo onu svoju smeđu bilježnicu. Jer samo joj je ta smeđa bilježnica bila potrebna da ju učini sretnom. Nije joj trebalo ništa za sreću osim stihova. I pobježe Neda u daleki svijet. Pobježe daleko od dvora, od grada Biograda, od uloge kćeri tako važnog hrvatskog kralja. Pobježe ona od svega i odluči biti sretna. Ali ubrzo je shvatila Neda da život daleko od zidina njenog dvora, daleko od Biograda, nije ono što je očekivala. Shvati ona da joj je glad svakodnevni drug, da na skloništa i prenoćišta teško nailazi. Shvati ona da u bijelom svijetu treba preživjeti, da u bijelom svijetu treba naći hranu, treba naći prenoćište. U bijelom svijetu je morala misliti na sve, osim na svoju smeđu knjižicu i svoje stihove. Snažna bol probode joj srce i posta tako nesretna. Bila je nesretna i nesretna, gladna, a one otmjene odore u kojem je otišla sa dvora uskoro se pretvoriše u dronike. Više nije znala tko je. Nekad je bila kćer Petra Krešimira IV. Nekad je imala svoje stihove i nadahnuće prirodom. A što je sad imala? Samo glad i želju da preživi. Jednog dana u nekom prenoćištu ču ona neku djevojku kako pjeva anđeoskim glasom. A svaka riječ te neznane djevojke pogađala ju je ravno u srce. Ta djevojka pjevala je upravo o Petru Krešimiru IV. O tome kako je on osnažio Hrvatsko kraljevstvo i doveo do jedinstva hrvatskog teritorija. I shvati Neda u riječima te pjesme, te neznane djevojke, da je i ona poput svoga oca bila u vječnoj potrazi, ali ne poput njega u potrazi za ponosom i slavom Hrvatskog kraljevstva,
već u potrazi za samom sobom. I tek tad shvati Neda tko je. Tek tad Neda nađe samu sebe. Ona je bila Neda, jedini potomak i prijestolonasljednik Petra Krešimira IV. I odbaci Neda svoju ludu želju da živi slobodna, okružena prirodom i opijena svojim stihovima. Odluči Neda vratiti se na dvor grada Biograda. Danima je putovala do svoga rodnog grada, danima je lutala i lutala. I kad dođe u Biograd, uđe u kraljevsku dvoranu i padne ničice pred svog oca. Poljubi mu noge i zavapi: oprosti, oprosti mi oče, oprosti mi oče. Ustani, Nedo, reče kralj, ustani, ne kleči pred onim tko je jednak s tobom. Neda ustane, a otac je uhvati za ruku i reče: naučio sam te ono najvažnije što jedan otac u odgoju svog djeteta mora naučiti svoje dijete. Naučio sam te da upoznaš samu sebe. I uistinu, velik je bio Petar Krešimir IV. I kao vojskovođa, i kao vladar, i kao kralj, naposljetku i kao otac. Jer samo pravi, dobar otac i roditelj može naučiti svoje dijete onu najvažniju ulogu u odrastanju, a to je da upozna samu sebe. Hvala vam, dragi moji, što ste poslušali moje priče večeras. I nadam se da ćete i vi na svom putu odrastanja upoznati sami sebe. Ja sam Ana Bilić, a iduće se godine vidimo uživo na jednoj divnoj radionici u Muzeju grada Šibenika.